Negde iza nove godine počeli smo suradnju sa Clemency Ugandom i dogovoru da počinjemo sponzorirati djecu koja su uglavnom bez roditelja, koji su umrli ili od HIV-a ili od neke bolesti, ili djecu sa jednim roditeljem. Smo počeli odmah i na volontiranju raditi, da šaljimo naše volontere ovamo kako bi pomogli koji što im je specifično da bi mogli ovdje raditi. Tako da mogu predavati na školi. Oni su jako zainteresirani za engleski i za francuski. To im nedostaju učitelji. Također se može raditi i u sirotištu. A može se, ovo što i mi sada radimo, intervjuirati djecu za sponzorstva. Znači, radimo s njima intervju o njihovoj obitelji, kako žive. A onda nakon toga idemo posjetiti kući njihovu obitelj, da vidimo gdje žive, da se uvjerimo da je to zaista istina što su oni rekli. Ljudi se mogu odabrati djecu koju smo mi ovdje odabrali i posjetili za sponzorstva. To su djeca koja idu u osnovnu školu od 6 godina nadalje. A mjesečno sponzorstvo djece je $30. U to su uključene uniforme, hrana, jedan obrok u školi, bilježnice, knjige i sav pribor. Uvjeti su vrlo jednostavni. Volonter ne treba nikakve pripreme prije toga u Hrvatskoj. Jednostavno kad dođe ovdje, sve dođe samo od sebe i snađe se. Ako dobro govori jezik i odluči se predavati, to je ovdje sasvim drugačije nego na našim školama, tako da se vrlo brzo može snaći. A isto tako u radu sa djecom, mislim da to svako ko ide volontirati već odluči se, tako da to već ima u sebi. Dovoljno je samo, potrebna je samo ljubav i biti s djecom. I to je to. I veliko otvoreno srce. Mi ćemo i dalje surađivati sa organizacijom Clemency Uganda. Naši volonteri će ovamo dolaziti, znači oni će moći davati povratne informacije kumovima, odnosno sponzorima koji će za njih plaćati školarinu. Moći će se razmjenjivati pisma, pokloni i slike da se vidi da djeca napredu, da idu u školu. Tako da se mogu slobodno javiti u udruzi za sponzorstvo djece.